Mudro života je osmijeh sadaka, što džaba se dijeli. Jednim osmijehom i svoj i tuđi život se veseli. Pravo bogatstvo nije u zlatu, već u duši što vrijedi. Očekuj dobro i naći ćeš ga, jer dobro slijedi. Mudrost života je biti lijep iznutra, tada je cijeli svijet ljepši. Ljepota je u srcu, ne u licu, njezin sjaj zauvijek se pamti. Lijepa riječ je milostinja, što umorno srce diše, a tim putem dobrote i astrolog Branko životin stiže. Kako da naručite izradu astrološke prognoze? Branko Životin. Kontakt: životin@astrovojvodina.com